za kog igraš, kako se zoveš, predstavi se malo. Samo malo glasnije jer da nam se kamera čuje, može? Znači? Igram za rukometni klub u Gospiću, zovem se Josip Stojanović. Super, Josipe, reci mi koji si godište? 2002. Super, koliko igraš dugo u rukometu? Dvoranski. 2,5 godine. Ko ti je trener? Vanja Antić. I jel valja trener ništa? Jel dobar? Jel smiješ reći da nije dobar, s obzirom da je tu u blizini? Nije dobar? Dobar, ja? Neka, super. Kako ste odigrali danas i kako ti se sviđa rukomet na pjesmu? Odlično. Zanimljivo. Jel ti to prvi put da igraš? Jesi. Super. Jel bi ponovo htio igrati? Je, super. Kako ste prošli danas? Protiv kog ste igrali? Protiv RKT. Super. Onda želim ti sreću u daljem natjecanju i da ostanete što bolje plasman. Može? Ajde, pozdrav.